Ćao, jedan veliki pozdrav za Montesong i sve koji naravno prate. Ja sam Tina Đankić, predstavit ću se sa pjesmom Nova, koju je pisao Vladimir Maraš i radi aranžman. Ko aranžer je gospodin Buzganović, jedan veliki talenat. Tekst je pisala gospođica, odnosno gospođo Anja Zagorac, koja je sa mnom radila duet So Long i moram reći jedno veliko i lijepo osvježenje na našoj sceni. Pjesma Nova, pa mogu se vjerovatno poistovjetiti sa njom mnogi, sa tim nazivom. Meni je nekako najmilije reći da je to možda stanje uma za mene, neka promjena i sve to što je pratilo stvaranje ove numere je jedno veliko iskustvo prvo za mene, čini mi se i za cijelu ekipu koja je radila na njoj. Pozitivno, sve što je vezano za naziv Nova mora da bude i lijepo i pozitivno i nadam se da će se publici svidjeti.